Dokazani prijatelj BiH, monsignor Michele Penisi, opet je stigao u Bosnu i Hercegovinu. Njegova vječna ljubav, obrazovanje mladih, ali i potencijali vjerskog turizma u Garaždu probudili su njegovu saradnju sa fondacijom Jean Monnet. U ovih 50 godina svećenstva i 20 godina episkopata, dakle prvo kao svećenik, a zatim kao biskup, jedna od glavnih briga bila je briga o obrazovanju. To podrazumijeva odgajanje mladih u skladu sa kršćanskim vrijednostima i posvećeni rad za unapređenje škola, odnosno za unapređenje svega onoga što se tiče oblasti obrazovanja. Zapravo, dugi niz godina sam imao odgovornu poziciju u katoličkoj školi, u oblasti obrazovanja i univerziteta. Između ostalog, bio sam i u Sarajevu u posjeti sustavu katoličkih škola za Europu koje je koordinirao monsignor Pero Sudar. Bilo je to jedno veoma lijepo i veoma značajno iskustvo za mene. Novo, koje ima potencijal da spoji Siciliju i Bosnu i Hercegovinu, je svetište za 5 sestara kćeri ljubavi Božje nazvane drinskim mučenicama, koje se gradi u Goraždu. Na taj način se želi sačuvati sjećanje na hrabre i nesebične žrtve časnih sestara koje su u ljubavi za Krista, kojima su posvetile svoje djevičanstvo, bile spremnije umrijeti nego pogaziti svjetinje za kojima su živjele. Zbog toga su im presudile oštice zločinačkih noživa koji su izboli njihova tijela. Drinske mučenice su blaženice, časne sestre družbe kćeri Božije ljubavi, mučki ubijene 1941. godine na obali rijeke Drine kod Goražda. Prije svega, potrebno da se učini poznatim stradanje i sudbina drinskih mučenica. Mnogi hodočasnici već dolaze ovdje u Bosnu i Hercegovinu, u posjetu Međugorju. O ovome bi se možda moglo razgovarati sa biskupima kako bi se proširilo saznanje o stradanju ovih mučenica, što je veoma važno i kao primjer za mlade ljude. Današnje društvo ima mnogo nepravde i mnogo problema, što za Penisija znači i puno više posla za crkvu kao protagonistu mira i morala. Jedna od najvažnijih tačaka na kojoj crkva mora da radi jeste zalaganje za mir. Mir koji pretpostavlja pravdu, koji pretpostavlja slobodu, koji pretpostavlja istinu. Kao što je rekao papa Ivan 23. u svom dijelu Pot Seminteris, otuda opredjeljenost za mir kao globalno opredjeljenje. Dio opredjeljenosti za mir jeste i predanost očuvanju Božjih stvaranja kako bi se riješio problem gladi u svijetu kroz djelovanje koje se fokusira na uređeni i cjeloviti razvoj kako želi Papa Franjo. Penisi se uvijek rado vraća u BiH. Aktivnosti fondacije Jean Monnet na razmjeni studenata i razvoju visokog obrazovanja daju mu nad za nove mostove između Sicilije i BiH. Više puta sam posjetio Bosnu i Hercegovinu sa udruženjem Lama, koje ugošćava na Siciliji mnogo djece iz domova za nezbrinutu djecu. Nadamo se da ćemo, zahvaljujući univerzitetu, uspjeti izgraditi važan most solidarnosti koji će povezati Siciliju i Bosnu i Hercegovinu.